Da Una nije jedina ljepotica krajine, uvjerili smo se na ovom izletu. Osvježili smo se na Blihi, spustili se u Bobijaško oko, pa čak i vidjeli skok sa Štrbačkog buka. Pođite s nama i uživajmo zajedno u ljepotama Unsko-Sanskog kantona. I evo nas u Dabarskoj pećini. On je stvarno prelijep. Ogromna je špilja. Ne znam koliko se sad može vidjeti odavdje. Ogromna je, hladna je, vani je 30 stupnjeva, a ovdje možda nekih 15-ak. Vidite, ovdje čak ima jezero koje je, ako se dobro sjećam, što sam pročitao, blokirano nekim blatnim čepom, pa se mora roniti da bi se došlo do njega. Mi ćemo još malo uživati u ovoj hladnoj atmosferi u pećini, pa idemo prema autu i dalje do Blihe. Evo, došli smo do uređene staze prema vodopadu Bliha. Put se sad radi, čini se da će ga i asfaltirati. Evo nas na vodopadu Bliha, 53 metra visok vodopad. Znači, nevjerojatan pogled ovdje. Staza je uređena, može svako doći. Stvarno čovjeka prođe neka jeza kad vidi ovakvu silinu prirode. Ovdje ima mnogo vode, svjež zrak, maltene nema nigdje nikog. Stvarno preporuka svakom ko nije došao. Evo nas kod Bobijaškog oka, već čujem Harisovo oduševljenje. Čovječ! Eto ga, to smo na setu nekog filma. Moglo se nešto pas na glavu, valjda neće. Ne očarava nešto posebno svojom bojom. Ali kad čovjek vidi ovo, shvati zašto zovu oko. Eto, ovdje smo uživali. Vjerujem da ćete i vi. Stvarno topla preporuka, kako god nije došao, nek dođe ovdje, stvarno vanzemaljski izgled. Stigli smo i do Martin Broda. Već čujemo slapove odavdje. Mislim da niko na svijetu ne može shvatiti koliko sad godi ova hladna voda i ovaj hladni povjetarac. Pa doslovno samo zove da skočimo ovdje. Ali eto, imamo drugih planova. Skakat ćemo negdje drugo. Hajde samo. Nije. Što će nama neka švicarska Vijetnam kad imamo Bosnu? Stigli smo u Nacionalni park Una. Odmah iza ovog grebena je Štrbački buk. A mislim i on će sa njim. Ali on baš blizu priđe.
upravo se nalazimo u onom selu gdje su vrtoće, pa smo odlučili malo snimati dronom. Da vidite kako to izgleda. Selo Kapjuh kod Bosanskog Petrovca je dom ovom rijetkom fenomenu, koji se naziva i boginjavi krš. A snimak iz zraka otkriva i zašto se tako naziva. Ovime naš izlet završava. Ako do sad to niste učinili, molim vas da se pretplatite i uključite u našu malu zajednicu. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo drugi put. Pozdrav!